Dobar vam večer, dragi gledatelji, dobrodošli u Art Istru. U večerašnjoj emisiji govorimo o Istarskom narodnom kazalištu, Gradskom kazalištu Pula. O zanimljivim radovima na crkvi Svete Eufemije u Rovinju i crkvice Svete Agate na Starogradskom groblju u Novigradu i ovogodišnjem izdanju Last Minute Open Jazz Festivala 2020. u Balama. Vrijedni polaznici radionica scenskog pokreta dramskog studija Istarskog narodnog kazališta nisu se dali smesti, te unatoč cijeloj situaciji prouzrokovanoj koronavirusom predstavili su publici svoj završni rad. Ove godine je nešto drugačija prezentacija. Već dugi niz godina tradicionalno završavamo godinu sa završnim prezentacijama radionice Scenski pokret. Nekako broj grupa raste, pa onda i svake godine ta prezentacija onako, skupi se broj tih točaka koje imamo za kraj. Ove godine smo prekinuti, taman kad smo u nekakvom začetku, kad smo počeli raditi te individualne prezentacije po grupama i nakon tog nekog šoka i šta sad dalje i kako biti nastaviti, može li se nastaviti uopće Scenski pokret iz dvorane, došla odluka da da. I u principu sa svim grupama sam radila na individualnim zadacima koji su se razlikovali, znači po dobi, znači bili su primjereni grupi koji su namijenjeni. A pored toga je postojao jedan, kako smo ga zvali, Scenski pokret rekreativnog oblika, znači tri puta tjedno smo imali online susrete i treninge za sve polaznike koji se žele priključiti. Znači ako tu se skupa u tih mojih četiri grupe ima skoro 60 polaznika, mi smo znali ono, u jednom danu nas je 15, drugi dan nas je 40 i to je tako bilo za održavanje kondicije, za zdravo tijelo i tako. Međutim, eto i taj rad i suradnja nam je došla do toga, ma šta bi mi ipak mogli za kraj. I kako su popuštale mjere, smo se dogovorili, ajmo probati se naći, pa napraviti nekakav sat na otvoreno. Pa eto iz tih nekih ideja i želje za susretom i eto da provedemo vrijeme zajedno, da malo vratimo kreativnost, jer moram priznati da je dosta ta kreativnost postala teška. Nije ona nestala, ali je bilo sve teže i teže izvlačiti i čupati se ono, kako dati kreativni zadatak koji ćeš ti sam u svojoj kući u sobi napraviti. I onda smo mislili, ajmo tako malo vani. I tako ko smo krenuli na lokacije i počeli tražiti mjesta, aha, mogli bi tu vježbati, mogli bi tu, to nam je postala ideja za budući video koji smo eto ipak ostvarili, koji se zove Karavan. I mi smo se nekako u šali zvali Tabor koji putuje i traži svoje mjesto za stvaralaštvom i onda smo stvarno išli analizirati tu ideju, šta je to putovanje, gdje mi idemo, kada negdje dođemo, što nas tamo čeka, pa smo onda eto počeli izmišljati nekakav improvizirani dnevni boravak, pa smo mi ljudi koji useljavaju, što mi trebamo useliti ili seliti. I zapravo ti susreti su postali ono, osim samog dogovora i probe, pa je to bila i premijera koju smo na kraju snimili. I to smo sve, eto, trebalo je dugo, to se izmontiralo i danas je to jedan mali eksperimentalni video koji je zapravo više kao predstava. Okay. Nije to, ne mogu ja to nazvati filmom, niti ja posjedujem nekakvo filmsko znanje da bi se time sada bavila, ali kroz jedan tako ekran koji je za mene bio pozornica, probala sam iskoreografirati kadrove koje sam željela da publika vidi. Tako da, eto, zato taj podnaslov eksperimentalni. Gdje ste se putovali tijekom ovih čudnih mjeseci Scenskog pokreta? Pa na početku nedaleko, iz dnevnog boravka do sobe i tako, ali evo zadnje, znači na lokacija koju smo odabrali je bila Puntižela, znači onaj dio kod hidrobaze koji je prekrasne prirode, ima puno tih stazica i puteljaka koji su davali zaista nekakve zanimljive kadrove i tako nekakav perspektivu u daleko, da se zaista negdje može otići i da se od neku daleko i može doći. I odabrali smo tri napuštene kuće koje su tamo, koje se nalaze, u koje smo mi useli, u kojima smo živjeli i iz kojih smo iselili. A koje priče nam se pričaju? Je li to jedna priča ili ima različitih segmenata? Pa znači konkretno Tabor bi bila jedna priča. Ona je možda apstraktna i je nekako više kroz neku simboliku, jer da je to zaista imalo priliku postati plesna predstava, možda bi manje tražili taj narativni dio, nego bi se više bavili tom nekom emocijom i što želimo reći, odnosno načinima kako da to iskomuniciramo. Nekako pratimo priču da je sve prolazno, da se sve mijenja i da ništa nije vječno. Pa onda tako niti to naše neko stanište. Zato kroz tri različite grupe, odnosno kao to je jedan lik koji je predstavljen kroz 21 individu, sve to može sada jako
apstraktno se protumačiti, ali je baš to što ja činim kada negdje dođem, kada trebam u neki prostor ući, što ja nosim sa sobom, gdje to postavim i kako sebe postavim u tom prostoru. Onda recimo drugi dio te priče bi bila kakva je moja svakodnevica, što ja unutar jednog dana ili jednog desetljeća proživljavam, od toga kad mi ujutro zvoni alarm do onog trenutka kada navečer legnem spavat, i na kraju isto tako na koji način se ja mogu sakupiti, kupiti sve svoje stvari, što je meni ono nužno i s čime ja idem dalje. I onda isto tako sa nekakvim eto željom, sa otvorenim kadrom koje stavljamo na kraju, zapravo taj tabor samo pronalazi novo mjesto gdje će eto ponovno useliti. Zanima me isto tako kako vi kao plesni pedagog gledate na sve te svoje polaznike koji u sebi pronalaze možda sve te apstraktne stvari o kojima smo govorili. Da li ima zanimljivih ideja? Ma ima, ima svakako. Dobro, sad je tu već i neko dugogodišnje poznanstvo, već sam i dosta dobro i znamo da nekad imamo što da su mi pročitali misli, jer eto, istražujemo i na svim našim satima zapravo se trudimo odbaciti ono prvo, iako nije uvijek prvo netočno, znači ne, nije to zabaciti, ali jednostavno da ga ostavimo po strani, da vidimo koje druge, treće i četvrte ideje imamo i onda odabrati je li ona prva i dalje bolja od tih četiri ili možda neka od tih četiri nam je veće iznenađenje. I znači da isto tako da se ne bavimo pantomimom, jer je to jedna sasvim druga grana umjetnosti, nego da zaista probamo naše tijelo na apstraktan način kroz neku emociju iznjedriti pokret. I da nije stvarno, niti možda sada, niko ne treba tu ništa odplesati, ali jednostavno ako stavimo sebe u kretanje, onda to kretanje u cjelini kada ga mi iskontroliramo, ali ne na neki negativan način, nego kad mu damo nekakvu formu, kad mu damo oblik, on postaje vrlo zanimljivo scensko sredstvo za izražavanje. Možemo zapravo reći da i ovaj period koronavirusa nije spriječio da se i dalje bavite na kreativan način svojim poslom, a isto tako da prenesete znanje mlađima, pa ovaj, i dalje su nastavili raditi vrijedno. Jesu, stvarno, mislim, bilo je super da pored škole koja je bila izazov, znači pored svog tog sjedenja za kompjuterom, i to su zaista polaznici koji nekoliko dana u tjednu provode u kazalištu, znači imaju sigurno nekoliko aktivnosti samo u Istarskom narodnom kazalištu, Kamali i okolo, tako da su navikli na jedan moving, oni su navikli na jednu dinamiku života i ovo je svima baš bila jedan onako krah. I zato jesmo baš se zezali da nam treba ta naša rekreacija, da nam popravimo leđa. Na početku je bila kao još jedna online aktivnost i kao dosta, ali eto, sa tim nekim zadacima koji da se malo pomaknu, ipak smo uspjeli održati, odaziv je bio velik i jako mi je jako drago, jer da se to nije tako to dogodilo, da nismo svi malo stisli, ko znam da li bismo imali ove godine prezentacije. Ovako ipak imamo neku. Eksperimentalna video predstava, hoće li ikad postati prava predstava na kazališnim daskama? Pa ne bi to bilo loše, ja mislim da ima potencijal, imamo svakako taj eksterijer koji smo si odabrali doprinosi toj predstavi, tako da mislim da sada u ovoj fazi to ovisi jedno o drugim. Ali imamo puno baš tih lijepih praznih kadrova koji su snimljeni, pa možda je to kao nekakva scenografska kulisa jednog dana i bude dobra pozadina i podloga za da se to postavi na scenu. Ćemo vidjeti. Grad Rovinj nastavlja s projektom uređenja i izgradnje popločenja oko crkve Svete Eufemije, najvećeg simbola grada Rovinja. Stolna crkva, dakle Svete Eufemije, je zasigurno jedan od, možemo kazati, najprepoznatljivijih objekata u našem gradu i vrlo vjerojatno i najposjećenijih. Dakle, po nekim našim podacima, kad je dobra turistička sezona, ne kao ova, za koju se nadamo da će se popraviti, dakle, na tom platou ispred crkve i u samoj crkvi boravi preko 1000, odnosno 1500 ljudi koji prolaze vidjeti taj naš sakralni objekat. Interesantno je, dakle, između ostalog da su taj objekat gradili Rovinci, prvenstveno svojim doprinosima kroz povijest, i iz tog razloga ona je svakome žitelju Rovinja i nekako posebno privržena k srcu. Iz tog razloga već dugi niz godina se radilo na obnovi okoliša tog našeg povijesnog spomenika, pa smo negdje 2002. 2003. 2004. uložili značajna sredstva kao grad Rovinj u uređenje same hortikulture i prve faze prednjega partera. Sada svi se sjećaju da je bila takozvana rizla, oni kamenčići, a sad, dakle, prije dvije godine smo započeli sa popločenjem zapravo platoa ispred stolne crkve, i to smo nazvali popločenje u prvoj fazi, dakle to je ono prednje popločenje prije ulaska u samu crkvu.
gdje nam je ostao jedan južni dio koji je jako osjetljiv i zbog potrebe za arheološkim istraživanja i zbog statičkih potreba koje se događaju, a to su dakle na južnom dijelu jedan veći broj grobnica koje su zbog godina, zbog erozije, zbog svih klimatskih i ostalih i starosnih utjecaja oronile i propali. Sad smo u toj fazi dakle sanacije obnove južnog platoa, iako kažem u okoliš crkve i u samu crkvu se kontinuirano ulaže zadnjih 20 godina. Grad Rovinj je rado participiraju u sanaciji krova, grad Rovinj je rado participira i u drugim obnovama internog dijela i interijera, u kojem normalno je sudjelovalo više puta u više navrata i Ministarstvo kulture i sama župa i biskupija. I svakako da ćemo sa dovršetkom ovoga projekta, koji će se sigurno izvoditi u nekim podfazama do kraja godine, zapravo cijelu tu posjetu našoj stolnoj crkvi učiniti puno ugodnijim, puno ljepšom i ljepšoj i puno atraktivnijim. To znači do konca godine bi cijeli taj parter... To je plan, ali kao vi znate to isto iz iskustva, u trenutku kada na projektu surađuju i konzervatori, to ne govorim u negativnom smislu, nego i kad surađuju i konzervatori, i arheolozi, i građevinari, i svi relevantni faktori, moramo očekivati da će biti nekih istraživačkih, predistraživačkih radnji, koje obično nemaju neke fiksne rokove. Mi ćemo nastojati držati jednu dinamiku gradilišta koja neće ometati promet i život i turizam na tom gornjem dijelu, ali u svakom slučaju zaočekivajte da će radovi da mogu potrajati i nešto duže, naravno iz opravdanih razloga. Više o radovima rekla nam je Tanja Mišeta, pročelnica odjela za komunalno gospodarstvo i izgradnju grada Rovinja. Uz protekle dvije godine uređujemo parter oko same crkve, tako da se u prethodne dvije uredio plato na zapadnom dijelu ispred crkve sa dekorativnim betonom i nekim manjim zahvatima u kamenom popučenju koji se odnose na samoulazno stepenište u crkvu i manji dio oborinske odvodnje. U ovoj godini planiramo urediti južni plato, za što je isklopljen ugovor sa izvođačem u vrijednosti od 2.700.000 kuna. Na tom južnom platou više je kamenog popločenja i planirano je projektnom dokumentacijom isto obnoviti u potpunosti u kamenu. Znači parter će biti sav od kamena, za razliku od zapadnog platoa koji ima dekorativni beton. I u ovoj fazi uređuje se, odnosno statički se stabiliziraju grobnice i njihovi svodovi, te restaurirat će se poklopci na tim grobnicama. Odlazimo sad do Novigrada, gdje su dovršeni radovi na sanaciji crkvice Svete Agate, vrijednog spomenika Novigradske kulturno-povijesne baštine. Crkva Sveta Agata je crkvica grobljanskog tipa. Ona se nalazi usred groblja koje više nije u funkciji, ona izvan zidina grada Novigrada. Datira iz srednjeg vijeka, znači 13. stoljeća, a postoje neki elementi koji ukazuju da bi to moglo biti čak i vrijeme od 8. do 11. stoljeća. Crkva je inače bila načeta pomalo zubom vremena, pomalo slijeganjem terena. Došlo je do ozbiljnih statičkih problema. Na pročelju zgrade ukazali su se značajnije pukotine. Tako da je ocjena struke bila da se toj sanaciji treba prići što prije. Elaborat koji smo napravili i projekt i troškovnik izradio je gospodin Dino Ružić i temeljem tog elaborata početkom ove godine započeli smo sa samom sanacijom. Ta sanacija obuhvaćala, znači, injektiranje i temelja i ziđa,
popravak nekakvih oštećenja koja su nastala uslijed svih tih problema koje sam spomenula, ali je bilo interesantno i to što je bila obaveza da sve te radove prati i arheološki nadzor i istraživanje. U sklopu te arheologije pronađeno je ono u što se i sumnjalo, da je ta crkva nekad bila veća, i ispred samog ulaza pronašao se originalni tlocrt crkve, tako da su sada potvrđene neke sumnje, odnosno ukazi povjesničara umjetnosti Marijana Bradanovića, koji je početkom 90-ih napravio jedan opsežan dokument na temu same te crkve. Radovi na sanaciji su dovršeni. Ono što je još preostalo za učiniti, to su popravci samog krova. O tome ćemo vjerovatno sad ubrzo i na tome i poraditi. Izvedeni su radovi na sanaciji ogradnog zida, koji je bio dosta u derutnom stanju. Ti kameni ulomci su bili labavi, spadali, sve to skupa je zasluživalo jednu sveobuhvatnu sanaciju. Radove na crkvi je izvodila tvrtka Capitel d.o.o., a obrt Tašo je radio na sanaciji zida. Evo, zadovoljni smo sa rezultatom. Nadamo se da ćemo u suradnji sa župnikom moći ovaj vrijedan sakralni objekt staviti u jednu redovnu rutu turističkog obilaska ovog grada, i radi se na tome da se crkvica otvori i omogući svakome da ima prilike tu crkvicu pogledati i sve njezine povijesne slojeve koji su tu prisutni. Dakle, u tu crkvu sada se ne može ući trenutno, a da li je ona zaštićena kao kulturni spomenik, i ako nije, radili ste na tome? Pa bez obzira na njezin, evo, i povijesnu dataciju i dokumentaciju koja prati njezan značaj, ona još kao registrirani spomenik nije zaštićena, premda razmišljamo da, s obzirom na sve ovo, kada stigne izvješće arheologa koji su pratili ovu sanaciju, da pokrenemo i službenu zaštitu, jer stvarno nema razloga s obzirom na značaj i ljepotu te grobljanske crkvice. Kraj crkvice je i groblje staro koje više nije u aktivnoj upotrebi. Što se njega tiče, zapravo je znači taj zid koji je saniran u biti zid koji je pripadao groblju. Da, to je zid koji je pripadao groblju, znači on je originalno pripadak tom prostoru, ima svoj ambientalni značaj, stoga ta jedna sanacija koja još treba obuhvatiti unutarnji perimetar zida i će se izvesti prema napucima konzervatora u jednom, na jedan način koji je, da tako kažemo, starinski, koji u biti je jedna nepravilna žbuka koja se prevlači preko tih kamenih ulamaka i daje jedan izgled cijelom tom sklopu povijesnog značaja. Jedna od manifestacija koju šalju lijepe slike bala i Istre u svijet je svakako Last Minute Open Jazz Festival. Od organizatora Tomislava Pavleke doznali smo kako je festival nastao. Ovo je počelo prije 20 godina kad smo krenuli s konobom i konceptom konobe. Koncept je trebao biti da uz ponudu smještaja i hrane i pića imamo još neki dodatni kulturni sadržaj koji bi mogli zajednički nazvati kulturnim turizmom i nekakvim oblikom malo raznovrsnije ponude koja je u to vrijeme prije 20 godina bila u počecima. Svugdje u svijetu se to nekako povezivalo zajedno. Transport i kultura i turizam. Nešto što je kod nas tek sad počelo, nedavno. Još nismo transporte u tu priču uključili, ali vjerujem da hoćemo s vremenom. Prije 14 godina smo počeli s jazz festivalom kao s tim nazivom Last Minute Open Jazz Festival.
last minute ime festivala ne odnosi se na zadnji tren skupljanja glazbenika na brzinu, nego se radi o posljednjem trenutku vraćanja, ajmo to tako nazvati, dostojanstva našem nekakvom autohtonom području i našem radu i našem trudu i tim glazbenicima i publici. Tako da smo mi svom festivalu pristupili na malo poseban način. Nismo ga pretjerano niti reklamirali, niti smo pretjerano izlazili u susret sa sponzorima. Naime, mi nismo cijelo vrijeme ovo imali sponzora. Mi 14 godina smo jedini festival u Hrvatskoj koji nema službenog sponzora. Surađujemo naravno s turističkom zajednicom u Balama, sa općinom Bale koji nam pomažu i mi sami. To je to što se tu zbiva i nekoliko zadnjih godina nam se priključilo Ministarstvo kulture sa nekim, ajmo reći to, skromnim iznosom koji pokriva recimo razglas. Evo. I tako, te sve puste godine koje su prošle bi i tako, radili mi ne radili ne. U ovom slučaju su prošlo lijepo i mi smo se lijepo družili i tako dalje. Ne znam što bi vam više puno o tome rekao, osim da je tu da kroz ulice Bala i kroz ovaj prostor prošlo preko sad već 850 glazbenika akademskih iz čitavog svijeta. Kad kažem iz čitavog svijeta, onda je to od Brazila, Latinske Amerike, kroz Bossa Novu, preko nekakvog, ajmo reći, standarda i džeza New Yorka, Chicaga, New Orleansa, pa do europskog modern džeza, do raznih škola, od Berkeley škole, pa preko New Yorkske akademije, pa Rotterdamskog konzervatorija, Amsterdam konzervatori, Graz, to su sve univerziteti s kojima smo mi surađivali i koji su slali svoje i profesore i ljude koji su dolazili u Bale cijelo ovo vrijeme, pratili naš festival i ocjenjivali ga na svjetskoj razini i mi stojimo dosta dobro u svijetu po kvaliteti izvođača, po kvaliteti zvuka i po kvaliteti publike koja je izuzetno zanimljiva, raznovrsna i ajmo reći sad polako stalna. Već ljudi koji prodaju pivo poznaju ovo koji će doći. Mi imamo lijepi broj ljudi koji dođu zbog tog džeza u Bale. Kako vidite budućnost te manifestacije? Pa jako je teško o tome govoriti. U vremenu u kojem mi ne znamo i nemamo nikakve parametre. Mi već dugo živimo u zemlji koja ne pruža sigurnost u parametrima, na primjer u poreznoj politici. Tako isto imate sada slučaj sa ovom bolesti, koja, kako sam malo prije vam rekao u razgovoru, je naša bolest, nije ništa novo na ovom svijetu i mi moramo biti spremni za takve stvari. Mislim, svaki ozbiljan čovjek koji ozbiljno vodi svoju obitelj trebao bi imati tu snagu da preživi nekoliko godina. U slučaju sušnih godina, u slučaju rata, pa nedavno smo imali rat, svi smo preživjeli i nije bilo ni škole, nije bilo ništa, pa opet eto, nekako su ljudi preživjeli. Na otocima su bili izolirani, jedan dio Hrvatske bio izoliran, pa se živjelo. Tako će se i sad živjeti. I onda je bilo i glazbe, bilo je i, ne znam, postoje neke stvari koje će se sigurno dobre odviti kroz ovu priču, a to je vratit će se riba, vratit će se određena određen broj ljudi koji ovo trebaju da bi živjeli, kulturu koju trebaju, more koje trebaju, Bale koji vole nas, oni će sigurno dolaziti i dolaze. Što će se zbiti u budućnosti s festivalom, ne znam, on se rodio spontano i možda će tako isto spontano nestati, možda će spontano otići negdje drugdje, a možda će isto tako spontano ostati od 20 godina u Balama. Ne znam koliki je uopće interes nakon ovoga što će se zbiti, kakav je interes i u što će se svijet pretvoriti. Da li će otići u više u taj materialistički, u tu materialističku hegelovsku priču, ili će to biti nekakva Kantova priča materializma koja će biti nešto sasvim drugo. To ćemo vidjeti, ne? Dragi gledatelji, stigli smo na kraj večerašnje Art Istre. Hvala vam što ste bili u našem društvu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program TV Nova.